potpora bilo koje organizacije, bilo kome, apsolutno ne znači ništa, zato što će birati ne predsjednik neke organizacije, nego će birati izaslanici. To su posebno izabrani ljudi koji će doći u Zagreb na sabor HDZ-a i oni će birati njih 2200, tako da ova potpora koju daju neki naši ogranci je samo izazivanje velikoga šušura.